Dakle, Osijek ima 110 tisuća stanovnika, neki kaže 120, tako nebitno. A Oxford ima 130 tisuća stanovnika. Oxford je u cijelom svijetu poznat i nemam namjeru i ideju da će Osijek ikad biti Oxford. Ali Osijek može biti grad koji brine o svom sveučilištu kao o dijelu sebe. To znači da ako Oxford, 70% Oxforda živi od sveučilišta i radi tamo, hrani ih, pere ih, te studente i ljude koji dolaze tamo, u Osijeku to može činiti 20-30% grada ako znamo zašto nam je tu sveučilište. Sveučilište nije svrha sveučilišta samo da nakon 5 godina šutne te ljude van i ne brine o njima, nego moraju briniti o razvoju grada i regije, o povezivanju sa industrijom, o razvojnim laboratorijima, o tome da u pravilu ljudi koji dođu u Osijek i studiraju u Osijeku nakon završenog fakulteta žele ostati u Osijeku ako dobiju šansu. Mi danas ovo sveučilište ništa ne koristimo. Fasade su, ovo je, da kažem, neko misli, ako ne znam di smo, utvrđi smo, u Osijeku smo. Mnogi ljudi ni ne znaju da postoje ovakve fasade utvrđi i ovakve zgrade utvrđi, ali ono što se može doživjeti malo kad se makne maska sa lica ovoga grada, onda se doživi ovako nešto. Ja živim u ovaj grad i ja šetam ovakvim ulicama i meni je neugodno kada vidim ovakve stvari. Dakle, da se vratim na sveučilište. Ako na sveučilištu imamo 1000 studenata koji su došli u naš grad, ako imamo 1000 studenata iz našeg grada koji tamo stiču nova znanja i koji kad izađu van su puni energije i žele raditi, žele doprinijeti, žele se dokazati, a mi im nakon toga ni samo sveučilište, a ni grad ne dajemo šansu, onda gubi svrhu postojanja to sveučilište, jer možeš ići studirati i u Amsterdam, i u Pariz, i u Zagreb, i bilo gdje dalje. Ako je to samo zbog troška što nećeš plaćati stan, onda to nije dovoljan razlog. Osijek se mora pretvoriti u sveučilišni grad u pravom smislu riječi, iskoristiti potencijal regionalnog centra. Di će ljudi iz Sjeverne Bosne ići studirati, uvijek su dolazili u Osijek. Ljudi su iz Vojvodine dolazili tu. Danas više nikoga nema, mi se moramo vratiti i stvoriti tu regionalni centar sa međuregionalnom suradnjom, međueuropskom suradnjom, da Južna Mađarska, Sjeverna Bosna, Vojvodina, svi ti mladi ljudi moraju željeti doći u Osijek studirati ovdje, jer će tu imati najbolje školovanje i najbolju šansu za uspjeh nakon školovanja.